U srednjoj školi Izidora Kršnjovoga u Našicama nastoje da učenici prilikom obrazovanja steknu neka specifična znanja struke, osim teorije koju slušaju na nastavnim predmetima ili praktične nastave u objektima. Mi nastavimo tijekom školske godine i dati ona specijalistička znanja, budući da kolege dolaze ili iz tvrtki koje su neposredno na tržištu ili koje edukacije koje su prošli temeljem edukacije u regionalnom centru kompetentnosti. Znači, to znanje koje se, dakle, kapitalizira u osobama koje ulaže u svoje, dakle, napredovanje u struci i to onda prenose našim učenicima. U okviru radionice Temeljna francuska kuhinja učenici su se okušali u prikazu stvarnih situacija u kojima se svakodnevno nalazi i bivši učenik ove škole, a danas šef kuhinje hotela Osijek. Danas smo pokušali nekoliko jela bazne francuske kuhinje, znači, odraditi sa djecom, ali smo radionicu zamislili na način da djecu stavimo u realno stanje. Dakle, ponašali smo se kao da smo u restoranu i da su nam gosti sad došli na ručak. I onda smo, shodno tome kako je to išlo, radili četiri jela, znači dva su bila od ribe, dva su bila od mesa. Učenici su pripremali dvije različite vrste ribe i mesa, što otežava sam posao, no prikaz je situacije u kojoj će se učenici i sami naći kada krenu raditi. I moram priznati da je ovo bila jedna od boljih radionica koje smo radili, ne u smislu mog nekakvog angažmana, nego djece koja su zaista pozorno pratila i pazila, i svaki zadatak koji smo stavili pred njih su baš onako bez greške su izvršile. Posebno zanimljiva bila radionica o sljubljivanju hrane i vina koju je vodio istaknuti somelije. Često puta smo radili osvrt zapravo situacije u neposrednom okruženju, odnosno u nekom sinhronicitetu između gosta i konobara u situacijama, te prolazeći korake i preporuke pri samom sljubljivanju i onih osnovnih komponenti po kojima bi se morali kretati. Krajnji cilj ovakvih edukacija je podizanje kvalitete ugostiteljske ponude u Slavoniji i Baranji. Kako bismo i mi u Slavoniji omogućili što bolji prosperitet i šanse u karijerama učenike koji su nam povjereni i koji zapravo traže se u ovom jednom specifičnom području od kojeg tako puno očekujemo. Dakle, ugostiteljstvo je jedno područje ili jedan sektor rada gdje zaista želimo postići i vrhunsku kvalitetu i želimo postići, dakle, da se Slavonija kao regija profilira u onom dijelu, dakle, da i sami možemo producirati kadrove koji su u stanju i dostojno predstaviti i svoju regiju iz koje dolaze i sa ovim stručno-specijalističkim znanjima koje će promovirati ono što oni najbolje mogu i ponuditi s gostima. Bilo je sve super, uspjeli smo i probati ovdje francusku kuhinju, stvarno su jela odlična, tamo smo puno toga naučili, kako sljubiti vina iz desertima i s raznim mesima, i s ribom i tako. Radionica je bila super, sve je ukusno i fino. Naučio sam razne nove tehnike i načine posluživanja. Kako ti se svidjela francuska kuhinja? Pa svidjela mi se jako. Je li bilo ukusno? Je. Učenici Našičke srednje škole pokazali su zavidno znanje, a naučene vještine pokazat će već ove sezone u hotelima na Jadranu.